danas u Hrvatskom saboru prisega Turudića. Iako bi na dužnost trebao stupiti za nešto više od 2 mjeseca. I u stvari sve ono što je gospođa Koveši govorila u nedjelju se ostvaruje. Dimna zavjesa se spustila nad Hrvatskom. HDZ pokušava uništiti ostataka hrvatskog pravosuđa i sve staviti pod svoju šapu. A slušati Turudića, kako govori o nekakvoj moralnosti, je posebno degutantno. Čovjeka koji je doslovno 8 puta za redom u kameru lagao o nečemu što se u tom trenutku dogodilo niti sat vremena prije, slušati takvu osobu da govori o moralnosti, to je ispod svake razine. Mi smo danas dobili, nakon glasanja, sada i prisegom, HDZ-ovog državnog odvjetnika. Danas smo dobili čovjeka koji tu nije doveden da se bori protiv kriminala i korupcije, već je on tu da bi taj kriminal i korupciju štitio. A onda nakon svega toga, jučerašnji dopis kojeg je USKOK uputio Uredu europskog javnog tužitelja, koji pokazuje da se neke stvari, opet koje je gospođa Koveši najavila, ostvaruju puno brže i očito puno efikasnije nego što smo to mogli i zamisliti. Panika je zavladala, ali više o tome što je jučer USKOK napravio, zamolit ću kolegicu Ahmetović da vam kaže par riječi. Mirela, izvolite.